definirati govor mržnje i gdje je uopće granica između njega i crnog humora? U jednoj od međunarodno priznatih definicija piše sljedeći. Govor mržnje je govor koji ima za cilj napasti, ocrniti, obezvrijediti, dehumanizirati, demonizirati, obespraviti, zastrašiti ili nahuškati na neku osobu ili skupinu ljudi. Mene zanima tko dokazuje i kojim metodama utvrđuje da je, na primjer, nekom stand-up komičaru koji preferira crni humor cilj bilo što od prethodno navedenog. Postoje li nalazi koji nam govore da, na primjer, stopa kriminala raste nakon prisustvovanja šovima stand-up komičara koji su poznati po crnom humoru? Sloboda bez odgovornosti ne ide, to je jasno. Ali zabranjivati crni humor jer netko pretpostavlja da samim time što se šališ s delikatnim temama poput nasilja, znači da potičeš govor mržnje i huškaš ljude koji te slušaju na nasilje. Postoje li objektivni pokazatelji duhovitoga na osnovu kojih bismo mogli onda određivati drugima s čime se smiju šaliti, a s čime ne? Ma tko su te moralne vertikale? Tko bi bile te cijenjene i mjerodavne osobe koje amenuju humorističnost? Ekipu može svašta istrigerirati i nema suvislog načina na koji bi komičari to mogli regulirati. Šta bi? Za gledatelje bi trebali pripremiti upitnike emocionalne osjetljivosti prije dolaska na show. Tipa, jesi li ikada doživio traumu? Da, ne. Je li te lako iziritirati? Da, ne. Imaš li kapaciteta ne shvaćati šale osobno? Da, ne. Zabranjivati crni humor, mislim, ko je ovdje lud? Ponavljam, zbiti šalu o ratu ne znači poticati na rat. A kad smo već kod trigera, pazi ovo. Slušam Gabora Matea zadnjih dana, zadnjeg ili znaš ili ne znam što još čekaš. Kaže lik sljedeće. Sapienti sat. Ako mene pitaš, objektivnih pokazatelja humora nema. I nema tog scenarija u kojemu ja mogu biti odgovorna za to kako će tamo neko shvatiti moju šalu. Može mu se jedino svidjeti ili ne. Netko tko, recimo, ne zna čitati između reda, kako ne kuži ili jednostavno ne voli satiru i doslovno shvaća moj smisao za humor, bolje nek me odmah preskoči umjesto da skuplja potpise za peticiju da me se otkaže. Što ti misliš? Treba li zabraniti crni humor ili pustiti ljudima da se smiju čemu žele? Čekam te u komentarima.